pozdrav. Zbog neslaganja koalicijskih partnera HDZ-a i Kerumova HGS-a u Splitu, kriza rada gradskog vijeća. Kvoruma za sada nema, a ako se u iduća tri mjeseca ne uspije uspostaviti daljnji rad vijeća, slijede izbori. Prijeti li raspad većine u vijeću? Kako će se riješiti problem isplate goleme odštete od 150 milijuna kuna vlasnicima zemljišta na trgovačko-transportnom terminalu? Može li Park Šuma Marijan preživjeti najezdu potkornjaka? Što donosi masterplan studije za uređenje istočne obale i kopilice koji bi trebao biti podl podloga za razvoj Splita u idućih nekoliko desetljeća. Pitanja su za splitskog gradonačelnika Andru Krstulovića Oparu. Dobro vam večer, dobrodošli u temu dana. Dobar večer, zdravi bili. Vi, Kerum kao koalicijski partneri, eto možemo slobodno kazati nikako na zelenu granu, koliko je poznato, čak međusobno i ne razgovarate. Kerum tvrdi da ste Splitu napravili više štete nego nekadašnji SDP-ov gradonačelnik Baldasar, kaže da upravljate gradom kao da je to vaše privatno vlasništvo, da ne poštujete koalicijske dogovore i gradsko vijeće. Kakvo imate mišljenje o nekadašnjem gradonačelniku Kerumu, a sada vašem koalicijskom partneru? Nije uopće relevantno moje osobno mišljenje. Građani su pokazali na prethodnim izborima i na onim izborima kada gospodin Kerov nije uspio obnoviti mandat što misli o njemu. Ja surađujem sa velikom većinom ljudi u gradskom vijeću. Ima ih 34 sa kojima dobro surađujem i sve što smo do sada napravili, a napravili smo dobre stvari, ukazuje na to da je naš posao ispravan, kvalitetan i da građani ga podržavaju. A osvrćati se na pojedinačne i rekao bih neprimjerene izjave koje su za tog čovjeka svojstvene karakteristične na koje smo navikli nemam namjeru ja radim svoj posao idem naprijed dobro postoji li ikakva mogućnost da postignete nekakav dogovor s kerumom da gradsko vijeće profunkcionira ako se ne varam sljedeća bi sjednica trebala biti 2. svibnja o čemu ovisi hoće li ona biti održana ili su izbori sve izvjesniji ja ne bih govorio o izborima, točno sjednica je sazvan, nastavak sjednice je sazvan za dva svibnja kako bi se donijele odluke koje će omogućiti našim nagrađenim građanima da za sudamnju koja je 7. svibnja i te nagrade budu podijeljene. Nema velikih i važnih odluka koje bi spriječile rad gradske uprave. Ja očekujem i vjerujem da će većina vijećnika u gradskom vijeću prihvatiti paket socijalnih mjera koje sam predložio i koje sam najavljivao početkom ove godine i koje smo izbudžetirali u ovome budžetu, a koje bi trebali ići izravno prema povećanju naknada uh -huh. našim umirovljenicima kroz paket naš zlatni split. Vjerujem da će vijećnici na nastavku sjednice drugi petoga te mjere i usvojiti. Kao i najnormalnije niz drugih odluka koje, ponavljam, nisu toliko krucijalne, Dobro. ali su bitne za normalno funkcioniranje e, gradske uprave. Zanima me kako će biti budućnost javne ustanove e, za upravljanje park šumom Marijan. E, Tamo Kerum zapravo ima kontrolu, a vi ste zaduženi da do kraja godine napravite svoju vrstu analizu o potrebi restrukturiranja. Kolika je odgovornost te javne ustanove što šumu napada potkornjak? A koliko mi je poznato, grad svake godine toj javnoj ustanovi daje 8 milijuna kuna, a čak se 80% tog novca troši za plaćaj. Je li to točan podatak? to su uglavnom točni podaci međutim krivnju ja ne bih e, bacio na javnu ustanovu budući da je potkornjak pojava koja se pojavljuje u cijelom mediteranu i hara brojne šume naša šuma je zapuštena zadnjih četrdesetak godina se nije upravljalo s njom kako treba to su stara stabla i naravno da stara stabla nisu toliko otporna na tog, na ta, na tog agresivnog e, nametnika mi smo početkom ove godine ja sam zatražio od župana i župan je proglasio iznimnu opasnost od nastanka elementarne nepogode i krizni stožer, odnosno stožer civilne zaštite i lokalni koordinator, uvaženi gospodin Nenad Ružić, je preuzeo važnu operaciju, da, po mome nalogu i po mojim upravljanjima, jer oče, jer daljnje sporosti i daljnja odlaganja problema Dobro. kojim se suočava par šuma Marjan, E, nema ja sam pokazao na početku svoga mandata da se jedino odlučnim i možda za neke, neke neobičajnim mjerama mora doći na kraj nekim nepravilnostima riješio sam odlučnošću karepovac počelistili smo žnjan od bezakonja i nereda odlučno sam krenuo na rješavanje Marijana i vjerujem da no. ćemo suzbiti, suzbiti potkornjak a što se tiče restrukturiranja javne ustanove da točno je na sjednici Gradskog vijeća prijedlog da se krene u analizu za potrebu restrukturiranja javne ustanove, ću napraviti to rado sa brojnim stručnjacima. Moram isto tako kazati, javna ustanova je unatoč kritikama koje prima kroz prethodno Dobro. razdoblje, unatoč tome što nije adekvatno odreagirala kad je trebala pred nekoliko desetljeća, pred nekoliko mandata, isto tako moram kazati da i naš Marijal nikada nije bio izravno ugražen od požara jer su ti vrijedni djelatnici kojima mi dajemo plaće spriječili niz Takvih, takvih malih požara koji su bili zazivani. Dakle, imamo jednu i drugu stranu. E, idemo naprijed. Marjan e, će biti ponovno zelena oaza. Završit ćemo ovaj bolni i teški proces Dobro. sanacije. Vjerujem da ćemo s jeseni krenuti sa obnovom šume i čuvanja tog, tih pluća i simbola našeg grada. Ubrzajmo malo razgovor, imamo još malo vremena, imam dva ključna pitanja. Dakle, grad Split mora isplatiti 150 milijuna kuna odštete vlasnicima zemljišta na trgovačko-transportnom terminalu. Dobili ste ovlast da počete s njima, njima razgovarati, već ste počeli razgovarati. Što ćete im ponuditi? Što je optimalno rješenje? Imate ili već ideju? 150 milijuna kuna nije mali novac, mogu biti ugroženi određeni projekti. E, to je isto jedan od kostura iz Ormara koje sam zatekao uz Žnjan Karepovac, lošu infrastrukturu, probleme e, na drugim mjestima. To je nešto s čime se moram suočiti i suočavam se i izaći ćemo na kraj. Zastitit ćemo funkcioniranje drugog najvećega grada u državi i istovremeno poštivati pravdu. Da, počeo sam razgovore sa doktorom nebojšom kneževićem koji već cijeli niz godina vodi sporove sa gradom splitom ovaj je drugostupanski grad split izgubio međutim postoje i pravni lijekovi kojim se može zaštititi ponavljam funkcioniranje grada a istovremeno u razgovorima sa uvaženim gospodinom Načićem ćemo mm -hmm. načina kako se ne bi, ne bi došlo do takvog jednog masivnog blokiranja funkcioniranja važnih segmenata u našem gradu u svakom slučaju pratit ćemo te vrlo važne pregovore za grad split i još jedno pitanje naime jedan od velikih splitskih problema je i kaos u prometu upravo se dovršava ta master studija to jest javna rasprava o master studiji razvoja istočne obale i kopilice koliko realizacija te studije može riješiti taj problem to je gorući problem a o rješenju toga autobusnog kolodvora se govori već godinama nažalost u Splitu ne samo autobusnog kolodvora, nego i željezničkog kolodvora, ali i revitaliziranja našega vlaka. Mi zapravo imamo do, gotovo do zračne luke koja prima prošle godine gotovo 3 milijuna putnika, a naša trajektna luka 5,5 milijuna putnika. Dakle, između grada Kaštela, Solina, Trogira i Splita cirkulira oko osam i pol devet milijuna ljudi koji nemaju adekvatni prijevoz i sve se to slijeva u centar grada na splitski polotok što izaziva naravno i u sezone, ali i izvan sezone ozbiljne prometne probleme. Master plan neće sam sa sobom to riješiti, međutim podsjećam i na sjednicu Vlade koju smo imali početkom prošle godine za sudanju u kojem smo donijeli cijeli niz odluka, vlada je donijela cijeli niz odluka na kojima izravno radimo. Upravo ovih dana krećemo sa rampama na našoj takozvanoj zaobilaznici Zbora Narodne garde sa spojem na Poljičkoj. U projektiranju je zaobilaznica od Ravinaca prema Stobreću kao i studija izvedivosti za taj gradski metro do zračne luke, uključujući i spoj našeg polotoka preko Kaštelanskog zaljeva, mostom Svetoga Duje ili tunelom na drugu stranu kako bi se spojili na tunel i preko tunela na A1 u Vučevici. To su sve programi i projekti koje smo odlučno okrenuli i koje, koje se neće riješiti u, u jednom Jasne, mandatu. Znate, i master plan kojega sam dao javnosti na raspravljanju i kojega ćemo nadam se usvojiti će determinirati budućnost našega grada u sljedećih nekoliko desetljeća. Ja razmišljam izvan svoga mandata. Do Pred dugo evo. smo se zatvarali u jednome mandatu zbog čega je i grad Split ja i I na kraju sada, gospodine gradonačelniče uh, moram kazati i na kraju smo razgovara Izvolite. da je Sinoć provaljeno provaljen u prostorije uh, HDZ-a u Splitu, mnogo toga je porazbijeno i pobacano. Uh, znate li nešto više o tome ili sumnjate na nekoga? Ja ne sumnjam na nikoga. Policija radi svoje izvide. Pokazat će tko je napravio taj vandalski akt i zašto. Mi nastavljamo dalje svojim radom i članovi moje stranke nisu niti Dom. malo uz... uznemireni zbog to nečega. Hvala vam što ste bili gosto večerašnje teme dana. Hvala vama i pozdrav vašim gledateljicama i gledateljima. Sretan uskrs svima. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti i lijep pozdrav. Do sutra.